Ej, bok, ja sam Anđa, sorry na ovakasnom video. Današnji video je o mašti, o najvrijednijem, zapravo superiornom alatu, ili kako bi to nazvala, daru koji nam je položen u našu koljeku bivanja čovjekom. Dakle, sve što vidimo oko nas, sva velika znanstvena, umjetnička, svi veliki izumi, sve što vidimo oko sebe je bila nečija ideja, nečiji plod mašte koji je poslije prvo to imaš u svojoj mašti i onda je postalo, ne znam, recimo ovaj krevet. To je bilo nečiji nacrt u nekoj bilježnici. I onda je postao industrijski dizajn po kojem se odlučili, aha, idemo to raditi. Kopernik, recimo. Kako je on namaštao sunčev sustav? Točnije, njegova heliocentrična teorija koja je protuslovila dotadašnjim uvjerenjima kako se kreću tijela nebeska. Dakle, frajer je namaštao. On je uz pomoć svoje znanstvene mašte, isto kao i Shakespeare, isto kao i veliki pisci, veliki glazbenici. Oni su, dakle, prvo čuli skladbu, dijelo su vidjeli u svojoj mašti, koja je potom postala, ono, stavili se na papir i počeli razrađivati. Dakle, frajer je namaštao sunčev sustav, pobio sve dotadašnje teorije. 1510, između 1510 i 15. Dakle, ljudi 16. stoljeće. Kako je on mogao to sve zamisliti? Kako znaju paleontolozi, arheolozi? Kako iz onih kopkanja po ruševinama oni mogu znati tako su živjele drevne civilizacije ili kulture? Uz pomoć svoje znanstvene živopisne mašte. Da. Isto, to vam želim reći. Jednako tako kao što možete sebe zamisliti kao totalni propast, ono, failure, luzera najvećeg, isto tako lagano je zamisliti sebe kao totalnog pobjednika. Samo što je ovo drugo puno lakše i jednostavnije i ugodnije. Dakle, vi možete koristiti svoju maštu zamišljajući s njom najgore moguće scenarije. Ali zašto? Zašto ne bi zamišljali kad već imate tu čudesnu napravu u sebi? Zašto onda ne bi koristili za zamišljanje nečeg predivnog? Za najbolje moguće scenarije. Dakle, dr. Joseph Murphy u svojoj knjizi Moć podsvjesnog uma kaže: vi možete zamišljati bolest, nesreću, gubitak i postati mentalna razvalina. Jer zamišljanje bolesti i nedostatka će vam uništiti mir vašeg uma, vaše zdravlje i vašu sreću. Zašto onda ne koristite to za zamišljanje najboljeg, najvećeg i najljepšeg za sebe? Jer kužite da kiparu date komad stijene i on u njoj vidi, ne znam, Madonu, Davida. Dakle, njegova mašta vidi što može,
što skriva taj kamen? Prvo je sve u mašti. Još sam tu, čitam svoje predavanje od jučer. I kaže dr. Joseph Murphy, naš um mora biti kao padobran. A padobran je dobar samo ako se otvori. Ako se ne otvori, nije dobar. Isto tako, moramo otvoriti svoje oči i svoje umove k novim istinama. To sam jučer rekla. Ono, naš um vjeruje u svakakve gluposti koje uopće nisu neistinite. I fakat je dobro napraviti inventuru i zapitati, čekaj malo, zašto ja vjerujem da je to istina? Da li je to moja istina? Ili sam samo to pokupila putem? Mi moramo žeđati i biti gladni za novim istinama i novim znanjima koja će nam omogućiti da se uzdignemo iznad svojih problema na krilima naše vjere i novih spoznaja. Dakle, svi poznati biolozi, fizičari, astronomi i matematičari su ljudi koji su obdareni živopisnom i znanstvenom maštom. Naprimjer, Einsteinova teorija relativnosti, gdje je bila? Prvo u njegovoj mašti. Da ne govorimo o Teslinim otkrićima ili bilo kojeg znanstvenika, izumitelja, umjetnika, glazbenika. Sve je to prvo bilo u njegovoj mašti. Zato vas pozivam da ovaj video ne bude dug. Koristite svoju čudesnu sposobnost maštanja tako da si namaštate ono što zaista želite. Nemojte mu hulit i koristite za najgore stvari. Ovo će biti užas, sigurno ću doći tamo i opet će se ovo desiti. Meni se uvijek desi to. Ja sam uvijek ova... Ne. Meni će biti najbolje, ja ću najlakše. Mislim, kaj da vam kažem? Ja kažu ljudi, joj, kak si anđel. Ja sam super, ja sam preputovala cijeli svijet. Ja sam pretpostavila da mene svijet voli, mene prate anđeli i na mom putu se dešavaju samo najbolje stvari. Kaže ljudi, nema ići u Brazil, on je užasno opasan. Ja sam sa dvije štake hodala u centru São Paula, onak fakat loš kvart. Centar São Paula je opasan, taksi ne voze po noći u njega, ja sam se šetala. Samo sam upoznala najdivnije ljude. Jer ja sam pretpostavila, mene ovaj život voli. Meni će se desiti samo najdivnije stvari. Ja idem po svoje rješenja. Ja idem upoznat ljude koji će mi koji dokazuju svojim životima da su napravili nemoguće. Ja idem po svoje odgovore. Biću onak, ja sam namaštala. Kako će meni biti? Svatko govori samo iz svoje perspektive. Tvrdoglavo se držite svoje perspektive i svojih uvjerenja. Vi ste jedina operantna sila u vašim stvarnostima. Koristite tu čudesnu sposobnost maštanja za najbolje za sebe. Evo, to je to od mene za večeras. Laku noću.